Dobar dan i dobrodošli u novi video. Prvi video u 2021. godini. Prije svega, sretna vam nova godina. Želim da mi dalje ostanete hrabri, snažni i zdravi i da nam svima ova godina bude bolja i uspješnija u odnosu na prethodnu. Vi koji prvi put gledate moj kanal i videa, a i vi koji do sada niste, pretplatite se ukoliko želite gledati još ovakvih videa, znači videa o psihološkim temama i jednostavno boljem kvalitetu života. Vikend, produženi vikend je već iza nas. I polako se vraćamo na posao. Ne znam koliko ste svjesni činjenice da jako puno vremena i energije mi potrošimo na poslu svakodnevno. 8 do 10 pa čak i do 12 radnih sati. I bez obzira na kojem radnom mjestu vi radite, bez obzira u kojoj firmi radite, posao može biti, a veoma često i jeste stresan. Većina nas se mora boriti sa neprijatnim okolnostima, nerealnim očekivanjima, sastancima, rokovima, zahtjevnim šefovima, putovanjima do posla, sa posla, lošim uvjetima rada itd. itd. Znači, uopće se ne postavlja pitanje da li stres postoji na poslu i da li ćete vi njemu biti izloženi. Stresite kako postoji i vi ćete njemu sigurno biti izloženi. Glavno pitanje je na koji način se možete boriti s tim. Kako izaći na kraj sa tolikim stresom. E, pa do sada su u poslovnom svijetu postojala dva kluba. Prvi klub, daleko popularniji, je klub, takozvani klub KV. Konačno vikend. Glavna tema interesiranja članova ovog kluba je vikend, znači kako ga potrošiti, gdje izaći, šta raditi za vikend. Glavni dan kojim se oni raduju, članovi ovog kluba, je petak. Zašto? Zato što nakon petka dolaze ta dva divna dana, subota i nedjelja. Članovi ovog kluba su pod velikim stresom. Što? Zato što nakon pet radnih dana imaju samo dva dana, a u stvari možda samo jedan, jer nedjelju već se polako mora pripremati na posao. Drugi klub, klub koji je nije znači toliko rasprostranjen, manji je, ali su ljudi, članovi ovog kluba, puno posvećeniji. To je klub KP, konačno ponedjeljak. Pogađate, ovi ljudi su radoholici i oni žive za posao. Njima je jako također stresan. Najstresniji dan im je u stvari petak. Što? Zato što 5 dana oni uživaju radeći, a onda nekako uvijek ta dva dana se ispriječe na put. Pod velikim stresom je i jedna i druga skupina, odnosno članovi i jednog kluba i drugog kluba. E sad, slušajte ovo. Ja vas pozivam da se učlanite u novi klub. Klub ZDD. Zaljubljenici današnjeg dana. Članovi ovog kluba su sretni 7 dana u nedjelji. Oni očekuju od svakog dana da im bude divan, da uživaju u njemu. Zahvalni su što su živi. Ne samo to, nego svaki dan očekuju da im taj dan donese čaroliju, iznenađenja, razne mogućnosti. Srećom, nikakve kvalifikacije nisu potrebne da biste se učlanili u ovaj klub. Osim dvije stvari. Želje za boljim kvalitetom života i želje da uživate u svakom danu umjesto da strepite od njega. Članovi ovog kluba apsolutno nisu opterećeni da li danas ponedjeljak ili četvrtak ili subota ili nedjelja. Što? Oni jako dobro znaju da ponedjeljke baš briga da li vi njih volite ili ne volite. Ponedjeljci će uvijek biti tu. Isto tako, petke. Nije briga da li ste ljubitelji njihov ili niste. Što? Što će opet doći na svaki 7 dana. Ali postoji jedna caka. Ako želite zadržati članstvo u klubu ZDD, morate biti spremni. Članstvo u ovom klubu može iz korijena promijeniti vaš stav prema poslu, a isto tako prema cjelokupnom životu. Pomislite sam,
svaki dan kad se budite da započnete sa stavom. Tako mi je drago što je danas baš današnji dan. Tako mi je drago što je baš ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Nije bitno, znate zašto? Zato što očekujem od svakog dana da mi donese nešto lijepo. Na taj način vi automatski imate manje stresa u svom životu, uživate i jednostavno ovom promjenom načina razmišljanja vi pravite veliki korak ka stavu prema poslu, ali isto tako i prema životu. Stoga, učlanite se u klub ZDD, čiji sam ja ponosni član. Čekam vas!